Srdačan pozdrav i dobrodošli na Sagape kanal posvećen moći gostoljubivosti. Ja sam Sanja Krmpotić, mentorica i stručnjakinja za gostoljubivost i snažno povećanje lojalnosti gostiju i klijenata i uistinu se nadam da vam u tome i pomažem i služim kroz ova moja videa. Pitanje koje mi često znaju postavljati na edukacijama i voditelji i vlasnici objekata, ali također i djelatnici, može li se biti preljubazan, odnosno može li se pretjerivati u ljubaznosti i pri tome najčešće misle na američke konobare i na njihov American smile, odnosno onaj osmijeh kada nam se pri tome ne smiješe oči. A svi jako dobro znamo da je kod tih konobara glavni izvor prihoda upravo manča. Inače, nedavno sam razgovarala također sa predsjednikom udruge obiteljskih malih hotela i upravo također i na tu temu, naravno temu gostoljubivosti i ljubaznosti, pri čemu je on rekao da postoje naravno različite vrste osmijeha i vrlo lako možemo primijetiti kada netko je prema nama profesionalno, samo profesionalno ljubazan, međutim po njegovom mišljenju bolja je i ta profesionalna ljubaznost nego izostanak iste ili, ne daj Bože, neljubaznost. Naime, moje mišljenje je, kada mi ljudi postave to pitanje, je li moguće biti preljubazan, je i kako ja odgovaram na to, je upravo ovisno o namjeri. Vratila bih se samo malo na komentar spomenutoga gospodina i upravo ono da je bolja i profesionalna ljubaznost nego izostanak iste, vezano također i za jedno znanstveno istraživanje, ovo sad mi je palo na pamet, a to je da je to istraživanje pokazalo da recimo na komplimente ljudi, iako ne vjeruju u kompliment koji su dobili, pozitivno reagiraju na njega. Vratimo se sad opet na moj odgovor kada mi ljudi postavljaju pitanje je li se može pretjerati u ljubaznosti, odnosno je li se može biti preljubazan. Naime, smatram da to ovisi o namjeri koja stoji iza naše akcije, iza našeg ponašanja. Naime, ako je namjera, ne mogu sad reći negativna namjera, ali iskalkulirana i proračunata namjera, kao što smo bili malo prije ispomenuli manču, to je nešto što gost osjeti i tada uistinu ta pretjerana ljubaznost uglavnom ne nailazi na plodno tlo, što bi se reklo kod gosta, odnosno stvar je u tome da jednostavno nećemo zagrijati gosta svojom emocijom, jer te emocije jednostavno nema. Odnosno ona je usmjerena u jednom sasvim drugom pravcu, odnosno na zadovoljavanje naše, u ovome slučaju, ekonomske potrebe. S druge strane, ako je naša namjera uistinu priuštiti našim gostima i klijentima jedan nezaboravan doživljaj i osjećaj da su dobro došli i da nam je uistinu stalo do njihove dobrobiti, to je nešto što će gosti itekako znati cijeniti i to je nešto što će ih apsolutno potaknuti da nam se ponovno vrate i da nas preporuče dalje. Ja sam netko, pogotovo s obzirom na naziv mog kanala i s obzirom na ono što uvijek volim istaknuti, ne samo posao nego poziv, netko tko propovijeda ljubaznost i gostoljubivost. I netko je tko apsolutno se i zalaže za to da primjenjujemo gostoljubivost i ljubaznost u kontaktima, ne samo u poslovnim kontaktima, nego također i u privatnim odnosima. Međutim, ono što ipak volim istaknuti vezano upravo za ljubaznost, za pretjeranu ljubaznost, može li ona zapravo nama štetiti u nekim okolnostima? Ono što uvijek volim istaknuti je da je vrlo važno biti mudro ljubazan, upravo u tome smislu da na neki način vidimo koja je ta jedna obostranost, no ja uvijek volim tu jednu win-win kombinaciju. I uvijek se zalažem apsolutno za iskrenost. I to je nešto što također naglašavam i na svojim edukacijama i to obavezno kada kažem osmijeh, da to bude iskreni osmijeh, kada je u pitanju kompliment, da to bude iskreni kompliment. Naime, poanta je u tome da u tom poslovnom odnosu se ne samo gost i klijent dobro osjećaju, nego također i djelatnici, odnosno mi koji pružamo uslugu. Naime, vezano za ovo što sam rekla, može li nam pretjerana ljubaznost štetiti, iako moram priznati da recimo u mom poslovnom iskustvu, baš vezano za ljubaznost i možemo li biti previše ljubazni, iskreno niti jedan jedini gost mi nikada nije rekao pa dobro, nemojte sad baš biti toliko ljubazni prema meni.
Međutim, ajmo vidjeti koje su to okolnosti u kojima ipak je vrlo važno također i uključiti i tu mudru stranu ljubaznosti. Ima jedna jako simpatična priča koju sam čula vezano za jednog profesora hoteljerstva koji je bio jako razočaran kada su on i njegova supruga dobili od jednih mladih gostiju koji su odsjeli u njihovom apartmanu negativnu recenziju. I onda je on komentirao: pa dobro, pa mi smo se toliko trudili o njima kao da su naša djeca i tako dalje i dobili smo negativnu recenziju. Onda sam se ja pomislila, pa naravno da su mladi tako odreagirali, s obzirom da očito su pretjerali upravo u toj brizi, a mladi vjerojatno su, to je moja pretpostavka, međutim vjerujem da je blizu istine, a to je da mladi su jedva čekali kad će se malo odmaknuti od svojih odraslih, bilo roditelji ili nonića u svom okruženju i malo uživati u svojoj slobodi. Tako da je vrlo važno upravo kod ljubaznosti također poštivati taj individualizirani pristup, odnosno primjenjivati ono takozvano dijamantno pravilo. Znači ne činiti ljudima ono što bi mi htjeli da ljudi čine nama, nego upravo činiti ljudima ono što bi oni htjeli da im se čini. Također ima i situacija u kojoj ljubaznost nam može štetiti u poslovanju, a to je upravo kada nemamo hrabrosti gostu reći ne. Naravno, ne znači sad da mu mi moramo, postoje naravno okolnosti u kojima je potrebno gostu reći ne, s time da ne moramo upotrijebiti tu riječ ne koju gosti i općenito ljudi ne vole čuti, možemo naravno reći da, međutim na jedan drugi način. Također imam jednu pričicu vezanu uz to, koja je također istinita priča, a radi se o jednom bračnom paru koji ima vrlo uspješan ugostiteljski objekt i s time da je suprug je šef kuhinja, a supruga je u sali i ono što je recimo njoj teško reći ne gostima, iako zna da će pri tome zakomplicirati posao svome suprugu i naravno ostalim kolegama u kuhinji. Radije kaže da, pa da onda oni izvade, što bi se reklo, tu kompliciranu situaciju. Međutim, vrlo je važno upravo kako bi nas gosti percipirali kao profesionalce i ono što je uvijek obožavam, taj slogan sa kojim uvijek završavam sve svoje edukacije, a to je da smo mi dame i gospoda koji uslužujemo dame i gospodu i ako se tako i postavimo i ako se postavimo kao profesionalci apsolutno sa dignitetom i apsolutno sa podlogom da smo uistinu profesionalci, što naravno uključuje i znati iskomunicirati razne situacije, bilo da se radi i onim najpozitivnijim, bilo da se radi o onim potencijalno neugodnim situacijama gdje je potrebno gostu upravo na neki način reći ne, i upravo iz toga razloga kako bismo našim kolegama i našem sustavu mogli omogućiti najbolje moguće da upravo odrade svoj posao i opet sa ciljem u konačnici da bi naš gost i klijent bio najzadovoljniji, odnosno da bismo mu mogli pružiti ono najbolje. Evo ovo su sad pogledi, ovako razni pogledi što se tiče moji pogledi ljubaznosti i gostoljubivosti, ali također i iz mog iskustva. Apsolutno i dalje stojim kod toga da je važno biti ljubazan i budite ljubazni, educirajte svoje osoblje, nije dovoljno ljudima reći budite ljubazni, iskreno se smiješite, dajte iskrene komplimente. Naime, na svojim edukacijama to je samo onaj početni korak gdje onda slijedi upravo onaj dio pokazati im zašto to činiti i kako to činiti. Tako da, evo, ako ste voditelji i vlasnici poslovanja, educirajte sebe, educirajte svoje djelatnike, budite ljubazni prema svojim gostima i klijentima, budite ljubazni prema svojim djelatnicima, prema svojim kolegama i općenito budite ljubazni prema ljudima oko sebe i ono što je naravno jako, jako važno, prije svega budite ljubazni sami prema sebi. Jer ono što volim uvijek naglašavati je da sve kreće od nas, međutim u poslovnom odnosu je gost i klijent taj koji ima prednost, odnosno vrlo je važno da smo mi ti koji upravo prvi gostoljubivo i ljubazno našim gostima i klijentima pristupimo. Hvala vam lijepa na posjeti Sagape kanalu, srdačan pozdrav i evo pozivam vas da također ispod mojih videa slobodno napišete teme i pitanja koje bi vas zanimala da evo obradim u svojim videima. Hvala vam lijepa i svima koji ste evo u turističkoj sezoni, želim vam i najuspješniju i najugodniju i najljubazniju ovogodišnju sezonu.